poštovanim roditeljima, naravno i cijenjenoj učiteljici. Evo, iskreno mi je čast i zadovoljstvo da vas mogu ovdje pozdraviti u ime općine, naravno i u svoje osobno ime. Evo, ovo je iznenađenje na klupama, pričalo se o tome. Općina je izašla u susret vama roditeljima. Mislim da će koliko toliko vam lakše biti, jer evo, budžet i općinski proračun je iskorišten na najbolji način. Evo, smatram da je to sasvim ok i naravno i uz pomoć županije dobili ste kompletne knjige, radne bilježnice, mape za likovni i sve ostalo, znači za potrebe vas u školi. Evo, vaše učenici, prvašići, kreće novo životno doba. Kak ima ona stara? Veli, najljepše je đačko doba. Najljepše je đačko doba. Hvala. Budete vidjeli kasnije, sad je sve to novo, čuli ste i ovaj igrokaz je zgodan i bit će tu lijepih dana, lijepih druženja. Na vama je da slušate učiteljicu, doma slušate roditelje i vi ćete izrasti u jedne lijepe, prekrasne, poštene, čestite ljude. Evo, puno sreće i uspjeha i puno petica. Hvala vam lijepo. Kuda ćeš torbu? Upita mi Rumačka. U školu, đak sam. Ovo je torba đačka. I ja bi s tobom mačkine oči mole. Ne možeš, draga, nema za mačke škole. Mačke dosta da zna tresti, da zna loviti, da zna jesti, da se zna derati i da mjauče. A da se mačke kod kuće nauče. Kad si sretan ti ponovio se. Evo, to je tako malo bilo za početak. Ovako, to mi je bila ona moja oluja ideja neplanirano, što mi inače nismo vježbali, a ja vas sve lijepo molim, naročito vas roditelje, djeca će se vjerojatno i zabuniti sve, jer prošlo je 3 mjeseca i nismo imali prilike vježbati nakon 6. mjeseca. Dakle, ovo što će oni vama sada izvesti, sad mi smo vježbali u 6. mjesecu, pa evo ja vas lijepo molim za razumijevanje. Nisam pitala naše prvoškolce, jel vam se svidjela ova pjesma? Da. Sve se na kraju znali? Ja sam prije slušala na 99. Aha, znala sam da ćemo na novičku. Ja sam prije slušala na mobitelu. Dobro. A recite mi, znate li tko su prvoškolci? Što znači riječ prvoškolci? Kad ideš u prvi razred. Tako je. Prvoškolac znači učenik koji ide u prvi razred. Sama riječ prvoškolac znači prvo škola, jer ide učenik prvog razreda. Evo da ja više ne duljim, da nam ne pobjegne vrijeme. Ja vas prepuštam učenicima 3. i 4. razreda koji će za vas izvesti mali prigodni program. Na kraju, zadnju točku ćete čuti jedan vrlo zgodni igrokaz. Evo moram pohvaliti kojeg je napisao baš učenik našeg sadašnjeg 4. razreda na kraju svog 2. razreda, Antonio Mičuda. Evo, pokaže se svima, ovdje se napisao taj igrokaz i vi čućete, zbilja je onako tamo prigodno za prvi dan i odlučila sam ga i ove godine uvrstiti u taj program. Evo, ali idemo sad jednim redom, idemo u radosni početak. Ko je ovo imao? Tako, kad smo vježbali. Našo, nakon. I zajedno.